kešu, iako nije jasno zašto bi grad imao interes da mu se baš plaća u kešu, ali dobro. A dodatan popust od 15% jer je stan opterećen stanarom. Stanar kojim je stan bio opterećen je sam Dragan Primorac. Pa je mama dobila popust. Mama i Dragan stan za doslovno 2 dana, dakle kao danas u subotu, preksutra u ponedjeljak, prodaju taj stan za 160.000 njemačkih maraka. Nakon što su ga kupili za 72.000 njemačkih maraka. Odnosno, tako, 72. Dakle, u priči dobitnici su Dragan i mama, gubitnik je država, grad Split i njegovi građani. Primjer drugi, sad je 2008. Dragan je lijepo napredovao, sada je ministar u Sanaderovoj vladi i odlučuje da je vrijeme da si uredi svoj kabinet i ministarstvo po svojim vlastitim, vrlo luksuznim kriterijima. Usmeno dogovori radove, skup namještaj u vrijednosti od 5,5 milijuna kuna, walk-in ormare, krevet, tajne prostorije, kožne garniture. Nakon što su radovi izvedeni i namještaj kupljen, tada ministar Dragan Primorac ne plaća izvođaču radova, kojih nakon toga tuži. Sudski proces okončan je ove godine pravomoćnom presudom Visokog trgovačkog suda, kojom se utvrdilo da je Primorac sa suradnicima zaista oštetio izvođača, naručio radove, nije ih platio, te je ministarstvo u lipnju platilo iznos koji je sud odredio. To je iznos od 3,6 milijuna eura, odnosno 27 milijuna nekadašnjih kuna, odnosno 5 puta veći iznos od onog kojeg su usmeno dogovorili Primorac i njegova ekipa 2008. A u ekipi su bili i državni tajnik tada Fuchs, sada ministar, kao i drugi danas visoko pozicionirani ljudi iz ministarstva. Na pitanje novinara Hrvoja Šimičevića, koji se ovom temom bavi sad već tjednima, da li će ministarstvo tražiti naknadu štete od 3,6 milijuna eura koju su platili hrvatski građani, od onih koji su odgovorni za njen nastanak, nije se dobio odgovor, možda zato što bi onda ministar Fuchs morao tražiti naknadu štete od sebe samog, od svojih najbližih suradnika i od predsjedničkog kandidata HDZ-a Dragana Primorca. Dakako, na dobitku je Dragan, a na gubitku smo svi mi, hrvatski građani, koji smo istovarili 3,6 milijuna eura za kožne fotelje i walk-in ormar. Primjer 3. Godina je 2024. Dragan Primorac postao je, osim što je kandidat za predsjednika, u međuvremenu vlasnik privatne poliklinike koja sa Ministarstvom zdravstva sklapa vrlo lukrativne ugovore. Naime, javni zdravstveni sustav na koljenima, kakav je, liste čekanja vječne, Beroš se dosjetio da iste rješava tako da plaća pretrage HDZ-u bliskim privatnicima poput Dragana Primorca i nekih drugih tajnika iz njegovog ministarstva još i Sanaderovog vremena. Samo u 2024. hrvatski će građani platiti vlasniku poliklinike Draganu Primorcu više od 0,5 milijuna eura za primjerice 2000 ugovorenih magnetskih rezonanci koje se ne mogu napraviti u javnom sustavu jer nemamo dovoljno mašina. Znate koliko smo mašina mogli kupiti za 3,6 milijuna eura? Više od 10, ali spiskali smo ih na voki normare i krenete. To je priča o Draganu Primorcu. Ja ću vam u 2 rečenice reći što sam ja radila u tim točkama u vremenu. Dakle, na početku 2000-ih upisala sam fakultet bez HDZ-ovih veza, rođačkih itd., kao i mnogi drugi studenti u to vrijeme. Nisam mogla dobiti studentski dom jer je moje selo bilo preblizu Zagreba, pa sam živjela u kući doslovce bez tople vode i studirala. Dok je on imao stan za 100 kuna koji je onda kupio i prodao za duplo. 2008. dok je Dragan Primorac namještao svoje ministarstvo, ja sam u roku diplomirala sa B.O.M. A 2024. oboje se iz vlastitih perspektiva i pozicija kandidiramo za predsjednika ili predsjednicu ove zemlje. Moje pitanje za građanke i građane Hrvatske, kako predsjednika ili predsjednicu želite? Dragan Primorac je osoba koji, kao i primjerice Dujićima, o kojima smo slušali zadnjih tjedana, država služi da mu renta stan po povlaštenoj cijeni, da mu ga potom proda budzašto, da ga on potom za 2 dana proda za duplo, da si raspoložući javnim parama kupi skupi namještaj i walk-in ormar, da to ne plati, nego da to plate građani 15 godina poslije za doslovce 5 puta veću cijenu, no Dragana boli briga, jer je u međuvremenu postao vlasnik privatne poliklinike koja parazitira na jadnom javnom zdravstvu ove iscijeđene zemlje,
koju on i dalje cijedi, prodajući usluge svoje poliklinike, a koje su se mogle osigurati u javnom sustavu, da država nije pare spiskala na stanove Dujićima i Primorcima, na kožne fotelje i na luksuzne ormare. Dragan Primorac cijedi ovu zemlju i njene građane čitav svoj život i ultimativni je cinizam da bi on sada htio biti predsjednik tim istim građanima koje cijedi. Predsjednica Republike